stanje. Sad ću raditi ovu sljedeću vježbu, znači odnosno izmjeničnu i križnu, ovdje će doći izmjenična. Doveo sam fazu na smeđu. Ove dvije ću spojiti s ove dvije. Znači evo, smeđa je crna, da budem precizan, smeđa je crna. Dole idu mi četiri vodiča, imam dvije crne, ću uzeti tako da znam, one će biti par. Žuto-zelena i plava će biti par, ovdje će opet dvije crne biti par. Ona će ići dole na ove dvije crne, žuto-zelena i plava će biti par. Ona će ići ovamo na zadnju izmjeničnu, tako da ovdje ću ne prijeti ove dvije crne. I ovdje ću spojiti smeđu i odvest na sijalicu. Spajanje sklopki spada u finu instalaciju i to se izvodi na samom kraju izrade nekog objekta. Evo, sve sam spojio. E sada, ovdje će mi raditi samo ova sijalica. Da mi rade i ostale sijalice, recimo ove tri bi mogla da rade, ove su znači od jednopolne i serijske, ove tri bi mogla, znači jednostavno treba dovesti fazu na svaku sijalicu. Neutralni zaštitni sam vodič doveo, znači samo treba dovesti što mogu pokazati kad bude ovo spojio ove sklopke i to. Ostalo je da spojimo sklopke. Spremio se, znači spojit ćemo izmjeničnu sklopku i još jednu izmjeničnu, dvije izmjenične naravno. Evo uzet ću namjerno, znači ove dvije. Kod ove sklopke srednji je kontakt zajednički, tu treba dovesti fazu, evo ga uzmem ovdje. A kod ove sklopke Elmi, elektromaterijal slovenačka, ovo je bjelosrbijanska, ovo je Valjevo. Zajednički je kontakt ovaj koji ima dvije strelice, evo je ovdje dvije strelice, koliko se to sad vidi, ne vidi. Znači tu ću odvesti na sijalicu. Ako nismo poštovali boje, sada je vrlo teško spajati sklopke, odnosno bilo bi teško spajati, a ako smo poštovali onda je veoma jednostavno i samo treba zavrnuti vodiče na vijke. Znači, kod križne sklopke također ćemo na ove kontakte sa strelcama dovesti sa vodiče ove, sa ove izmjenične. I spojite ova dva. To su i ova crna, a s njega isto ovdje na zajednički, ovdje i ove dva spojite. Ovo inače prilikom izuđenja vježbe u školi ne radimo, jer uglavnom se učenici pogriješi pa se mora popravljati. Spojio sam sklopke, sad je ostalo da uključim. I, znači, ova grupa, dvije izmjenične i dvije križne, bi trebalo svaki klik da se
promijeni stanje sijalice. Znači, ako radi, ovdje još postoji još jedna mogućnost, znači da ove tri sijalice koje sam tri ovamo iskoristio, evo njih, pa da njih uradim na ovaj način, da spojim. Recimo, sada radim dvije i ovu treću. Sada rade dvije i ovu treću da spojim. I ovdje. Naravno, ovo treba u kutije, ovo sam zbog brzine. Poklopce staviti, naravno, i ovdje sad ne mogu zbog ovih, to je to, prilike na nje više. I znači ovdje mi u nastavi nestavljamo poklopce zbog brzine i eventualne što malte ne svima treba intervencijati, nešto promijeniti jer se pogriješilo ili tako popraviti spoj. To bi bilo sve, doviđenja. Ovdje ću samo pokazati da je ova instalacija izvjenčnih križnih sklopki ispravna jer mi se u prethodnom videu nisu vidjeli sklopke. Pa evo sad da to pokažem. Evo, sve, tri, tri, tri. Ona je bilo svako preklapanje dovodi do promjene stanja sjelica, a evo i ovo je od onoga videa prije. Sve radi, naravno. To bi bilo sve. Doviđenja.